Evo, dobro večer, održali smo prvu sjednicu šireg predsjedništva nakon ljetne stanke. Raspravili smo sve aktualne političke teme u hrvatskom društvu, gospodarstvu, politici. Naravno smo se osvrnuli na ono što je bilo bitno tijekom ljetnih mjeseci. Izrazito smo zadovoljni sa rezultatima za sada turističke sezone, koja će zaista po svim ovim podacima koje vidimo biti i bolja kada je riječ o prihodima nego rekordna 2019. Po dolascima smo na 92, po noćenjima 96% 2019. što će znatno pomoći jačanju fiskalnih kapaciteta Hrvatske da se suoči sa ovom energetskom krizom i da suzbijemo inflatorne pritiske, dakle to je ono što je dobro. Pozitivno što smo imali rast BDP-a u drugom kvartalu od 7,7%, što znači da je nastavno na onih 7 u prvom kvartalu, na ovako dobre pokazatelje u trećem kvartalu možemo sigurno očekivati da će rast BDP-a na razini godine biti bolji od onoga što smo i sami predvidjeli, dakle držimo se one naše maksime, a to je da smo skromni u predviđanju nego na kraju što bude isporuka rezultata. Naravno da smo se osvrnuli na ovu aktualnu krizu, odnosno aferu koja je vezana za ovaj slučaj u INI, dakle zlouporabe položaja, udruživanja, pranja novca. Još jednom smo istaknuli, još smo govorili cijeli prošli tjedan, dakle riječ je o aktivnostima skupine pojedinaca, koji su prije svega institucije države, dakle Vlade Republike Hrvatske, Ministarstvo financija, Ureda za sprječavanje pranja novca, porezne uprave, registrirale na temelju prijave banaka i to na temelju prijave na temelju zakonskog okvira koji postoji u Republici Hrvatskoj, reagirale, pratile situaciju, a onda su naravno na temelju njihove analize tijela kaznenog progona reagirala i napravila cijelu ovu akciju. Smatramo da je to loše da se tako nešto dogodilo, isto tako dobro da su institucije države reagirale, da je novac, jedan dio već transferiran, zamrznut, dakle nije negdje nestao, prema tome nadzor koji je trajao svo ovo vrijeme i imao puni efekt. Još jednom, ono što sam kazao neki dan i danas pa to rekli, dakle tri su dimenzije. Dimenzija jedna je kazneno-pravna koja će ići svojim tijekom, druga je upravljačka, dakle koju sam kazao što se tiče uprave INA, ona više nema povjerenje vlade kao jednog od suvlasnika, mi ćemo tu povlačiti poteze, u srijedu su dogovoreni kontakti sa drugim suvlasnikom, a to je sa MOL-om, gdje ćemo jasno iznijeti našu poziciju. Što se tiče treće političke dimenzije, njoj svjedočimo proteklih dana, gdje je dakle, oporba udruženo nastoji profitirati na ovoj aferi, što ja kao političar razumijem, ali s druge strane imamo jasnu situaciju da je riječ o pojedincima, o nekakvom politički sponzoriranom, ne da Bože, organiziranom naporu koji bi se mogao pripisati bilo kome, a kamoli stranci ili politici vlade koji vodimo. Protiv, imamo nultu toleranciju na korupciju i to znači da će suzbijanje korupcije se nastaviti bez obzira na stranačku pripadnost, ime i prezime bilo koga o kome se radi. Ko to nije do sada razumio, ne znam koliko će mu trebati da to shvati. Naravno da ćemo otkloniti sve ove oporbene inicijative za destabiliziranje parlamentarne većine vlade, to se sve skupa ništa neće dogoditi bez obzira na performanse ili na što god oni budu htjeli, vlada i koalicija su stabilni, naš prioritet su građani, naš prioritet je gospodarstvo, mi ćemo u četvrtak izaći sa paketom mjera, danas smo na stranačkim tijelima iznijeli konture paketa koji će biti pravedan, snažan, sveobuhvatan, koji će ići za subvencijama koje se tiču cijena struje, cijena plina, koji će isto tako limitirati rast cijena određenih proizvoda, koji će isto tako omogućiti da Hrvatska, hrvatski građani cijelu ovu jesensku i zimsku sezonu prođu na način da imaju dovoljno plina, dovoljno struje, a da budu u stanju to financijski iznijeti. Ja neću govoriti sada o detaljima plana, jer on će biti predstavljen javnosti u četvrtak, sutra imamo konzultacije sa parlamentarnom većinom, imamo potom i konzultacije sa socijalnim partnerima, u srijedu ćemo to još izbrusiti na užem kabinetu i u četvrtak ćemo to predstaviti javnosti. Prema tome mi ćemo se fokusirati na ono što je bitno, što je važno i to je praktički ono što je bilo najbitnije danas. Naravno, dogovorili smo se za pripremu iduće sjednice Sabora, ona počne iduće četvrtak, sukladno ustavnom roku, sa aktualnim prijepodnevom.
Vlada je uputila niz prijedloga zakona, danas je kao što znamo 5. rujna, ne samo za prvi dan škole, pa čestitam još jednom svim školarcima, svima koji su krenuli bilo u školu, bilo u vrtiće, želim im puno uspjeha, ali ujedno i prvi dan obaveznog isticanja dvostrukih cijena, dakle cijena u eurima i cijena u kunama, što je dodatno senzibiliziranje hrvatskih građana i potrošača na činjenicu uvođenja eura 1. siječnja ove godine. U svakom slučaju mi svoj smjer imamo, svoje zadaće imamo i mi ćemo na tome ustrajati i baviti se onim što je za Hrvatsku, hrvatski građani i gospodarstvo bitno. Hoće li paket mjera biti izdašniji nego onaj u travnju? Može li se govoriti o 6 milijardi, više od 6 milijardi? Pa ne treba sada licitirati, morate mi ostaviti neku ekskluzivu za četvrtak. Ima puno detalja na plan. Ima puno detalja, ali ono što sve detaljno saznati u četvrtak, dakle sve je pravodobno, sve je na vrijeme, sve je sveobuhvatno. Upravo onako kako smo najavljivali svoj ovo vrijeme. Jeste li uopće predstavili više recaj paket mjera? Konture, to sam kazao. Ja. Znači konture, ne, konture ne, su nema detalja. Dobili, a jesu, dobili su dovoljno detalja, dobili su konture, same akte i broje da dobit ćete učiti. Je li taj paket uopće završen? Molim? Je li taj paket mjera uopće završen? Da. Da. Perfektuira se, moramo proći kroz konzultacije. Stranička tijela, parlamentarna većina, socijalni partneri, uži kabinet, vlada. Isto kao i zadnji put, ako se odite na Twitter moj, pa ćete vidjeti taj slijed događaj i identičan. U medijima se spominjalo da će jedan dio tog paketa prema poduzetnicima ići preko Zavoda za zapošljavanje, trebaju se nadati nekim financijskim... Što se tiče očuvanja radnih mjesta. Mi smo sad u situaciji da Hrvatska ima 1.640.000 zaposlenih, dakle u ovom trenutku radna mjesta nisu ugrožena, ako subvencije na cijenu energenata budu takve da im moguće da imamo situaciju da zaokružuju svoju financijsku konstrukciju, onda naravno ono što je nama cijelo vrijeme bilo najbitnije, a to je da postane visoka zaposlenost, da ne dođe u pitanje funkcioniranja naših poduzeća i da egzistencije hrvatskih obitelji ne budu ugrožene, onda smo sigurni da je to tek redovanje. To se događa kada nemamo perspektivnosti, moramo se sjetiti da je to bila mjera koja se dogodila u trenutku kada se praktički ustavio veliki dio funkcioniranja gospodarstva, posjetit ću, to je bilo 800.000 radnika u privatnom sektoru koji su odlukama naše vlade dobili plaću putem Hrvatskog zavoda za zapošljavanje svojih poslodavaca, pa su i oni premostili tu krizu i njihovi poslodavci.